George. Ovo je mama. A ovo je tata. Peppa. Igra skrivača. Peppa i George igraju se skrivača. Sad je Georgeov red za skrivanje. Mora brzo naći mjesto za skrivanje prije no što Peppa završi brojanje. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. George je našao 10, mjesto za skrivanje, baš na vrijeme. 10. Tko se nije skrio, magarac je bio. Peppa ide potražiti gdje se George skrio. Našla sam te. Peppa je našla Georgea. George, pronašla sam te previše lako. Sad je Pepin red za skrivanje. 1, 2, 3. Ja ću pomoći Georgeu brojati. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. U redu, George, otvori oči. Sad George treba pronaći gdje se Peppa sakrila. Peppa se nije sakrila ispod stola. George, jesi li pogledao na katu? Peppa nije ispod kreveta. Kakav je to čudan zvuk? Peppa nije ni iza zavjese. Opet se čuje taj čudni zvuk. Što bi to moglo biti? George je pronašao gdje se Peppa sakrila. George me našao. Sad je tata na redu za skrivanje. O, mislim da je George na redu. Ali George nije baš dobar u skrivanju. Siguran sam da će ovaj put biti bolji. Zatvori oči i broji. 1, 2. Ajoj, Peppa će opet lako naći George. 4, 5. George, dođi ovdje. 7, 8, 9, 10. Ko se nije skrio, magarac je bio. O, George se nije sakrio ispod stola. Ali on se uvijek skriva ispod stola. Jesi li razmišljala pogledati na katu? Znam gdje je. George je u košari za igračke. George nije u košari. Gdje bi mogao biti? Peppa nigdje ne može naći Georgea. Tata, nigdje ne mogu naći Georgea. Ajoj, pitam se gdje bi mogao biti. Zapravo, mislim da u novinama piše nešto o Georgeu. George, našla sam te. O, George, to je bilo dobro mjesto za skrivanje. George se čitavo vrijeme skrivao iza tatinih novina.